Puno hvala našem dekanu na ovim riječima. Jedna od mjerila kvalitete nastave na nekom sveučilištu jest i kvaliteta nastavne literature koju to sveučilište nudi svojim studentima. Večera su pred nama 4 knjige, od čega 2 sveučilišna udžbenika i 1 sveučilišni priručnik. Meni je čast pozdraviti i rektora sveučilišta u Zagrebu, profesora Damira Borasa, kojeg molim da nam se obrati. Poštovani gospodine pomoćnici ministra, poštovani dekane, recenzenti, a prije svega dragi izdavači, profesore, doktore Bruno Matušić i dragi kolegice i kolege. Kao što je rekao malo prije naš dekan, on je jako zadovoljan, ali i rektor je jako zadovoljan što danas može predstaviti 3 knjige koje imaju znak sveučilišta, a 4 knjige sveukupno koje izdaje naš respektabilni izdavač Naklada Slap, koji je pokrenuo sa svojom suprugom profesor Matešić i koja je izrasla u jednog izdavača koji se pridržava najviših svjetskih standarda izdavanja medicinskih knjiga, ali i drugih bliskih područja. To je ono što me posebno veseli, jer osim nekih javnih tiskarskih poduzeća i izdavačkih poduzeća, jedno privatno poduzeće uspjelo je postići standarde koje se očekuju od udžbenika i priručnika sveučilišta u Zagrebu. Kad jedan dan predstavljam 4 takva, te 4 knjige, od kojih su 2 udžbenici sveučilišnja i 1 priručnik, ne možemo biti nego zadovoljni, jer sveučilište pokazuje da i pogotovo na području opće medicine, ali i dentalne medicine dostiže svjetski vrh. I pritom je jako važno reći da jedan mladi znanstvenik sve to uređuje, dakle da je i samostalni urednik i urednik u suradnji. I to je posebno dobro, da imamo mlade iza sebe koji mogu stvarati knjige koje su ne samo strukovne, znanstvene, nego i, kao što smo čuli danas, predstavljaju i izvor terminologije. Jer svaka znanost je jedna uređena terminologija. Ako bismo propustili objavljivati tekstove samo na stranim jezicima, ako bismo zadržali se samo na stranim jezicima i propustili da objavljujemo i na hrvatskom jeziku, jednostavno bismo izgubili svu terminologiju i onda bi se postavilo pitanje kako bismo razgovarali s pacijentima. Ali to nije samo u toj struci. U svakoj struci treba imati vlastitu terminologiju i Naklada Slap na tome je radila marljivo, ustrajno i poticala ovakve vrsne stručnjake na napor koji nije malen, ali evo ipak se isplatio. Zato mogu još jedanput čestitati recenzentima koji su omogućili da se te knjige dobiju one oznake sveučilišta, a na autoru želim još puno uspjeha u budućem radu i na promicanju hrvatskog jezika. Čestitam.